Ljudi vole pomagati ljudima, a još više im vole pomagati ako im se to isplati. Ono što je za jedne tlaka, briga i neželjeni trošak, drugima je socijalni i humanitarni izazov. U Hrvatskoj se godišnje baca 400.000 tona hrane, zbrinjavanje košta, a na tisuće ljudi gladuje. Kako riješiti sva tri problema odjednom, odgovara tajnik Caritasa Zagrebačke nadbiskupije, gospodin Zvonko Erceg. U Europskoj uniji godišnje nastaje 88 milijuna tona otpada od hrane, a s tim povezani troškovi procjenjuju se na 143 milijarde eura. Istodobno, 23% stanovništva živi u riziku od siromaštva. Niti jedna vlast to ne voli, jer gladni i siromašni ljudi predstavljaju rizik stabilnosti i povećavaju trošak održavanja postojećeg sustava. Zato je Europa odlučila djelovati. Prema izvještaju Europskog parlamenta, do 2030. Hrvatska treba prepoloviti količinu bačene hrane. Vlada je odmah odlučila djelovati. Donijela je plan i program, a ministarstvo smjernice i pravilnik za smanjivanje otpada putem doniranja hrane. No, kako to funkcionira u praksi, reći će nam jedan od najvećih posrednika u doniranju, tajnik Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Gospodine Erceg, ima li uopće u Hrvatskoj gladnih ljudi ili je to nekakva zanemariva statistička brojka, a zapravo je osnovni problem u zbrinjavanju otpada od hrane? U Republici Hrvatskoj imamo gotovo negdje oko 1 milijun osoba kojima prijeti rizik od siromaštva, ali ne samo rizik od siromaštva, nego i socijalne isključenosti. Naime, u tu brojku ubraja se također i negdje oko 60.000 djece koji su ugroženi rizikom od siromaštva. Ono što je, osim materijalne neimaštine, osim materijalnih poteškoća i problema, te osobe su pogođene i socijalnom isključenošću. Naime, one zbog toga što moraju birati da li dati za hranu, da li dati za režije, da li platiti kredit, isključene su iz društvenog života, iz kulturnih, sportskih događanja, iz rekreativnih događanja. Tako da je to siromaštvo zapravo sveobuhvatan i široki pojam i pogađa, nažalost, mnoge naše sugrađane. Dobro, ali ljudi to tako ne percipiraju. Dakle, ko brine onda o tim ljudima koji su na rubu siromaštva? Pa mogu reći da su brojne organizacije, veće i manje na području Republike Hrvatske, koji se bave karitativnim, humanitarnim i socijalnim radom. Mogu ja spomenuti dvije najveće mreže na području Republike Hrvatske. To su mreže nadbiskupijskih i župnih Caritasa s jedne strane i s druge strane tu su gradska društva Crvenog križa, gdje ih ima gotovo u svakom gradu. Ono što je zanimljivo spomenuti, to mnogi naši gledatelji vjerojatno ne znaju, većinu, recimo, prihvatilišta, socijalnih samoposluga, sigurnih kuća, to su osnovale crkvene organizacije ili sama crkva. Naš Caritas je otvorio prvu socijalnu samoposlugu na području Republike Hrvatske prije 10 godina, kroz koju smo u ovom periodu podijelili 26 milijuna kuna pomoći. Otvorili smo sigurnu kuću kroz koju je u proteklih 12 godina prošlo oko 550 žrtava obiteljskog nasilja, uglavnom žena i djece. Otvorili smo prije 17 godina prihvatilište kroz koji je oko 650 osoba pronašlo dom. Dio se njih resocijalizirao, za dio smo pronašli smještaj u drugim adekvatnim ustanovama i tako dalje. Osim toga, kroz našu mrežu župnih Caritasa u 162 župne zajednice pomaže se oko 7.500 obitelji. Mi svakodnevno pomažemo negdje oko 2000 socijalno ugroženih građana. Dakle, evo, samo mi smo tu, a tu je još 15-16 drugih biskupijskih Caritasa koje na svom području djeluju i pomažu. I Crveni križ isto tako. Međutim, recite, usporedba sa zemljama okruženja ili možda usporedba sa nekim godinama ranije, raste li broj ljudi koji su gladni ili opada ili stagnira? Zanimljivo je to sa statistikom što ste spomenuli. Naime, ako gledamo statistiku posljednjih godina, izgleda broj nezaposlenih opada, broj siromašnih opada. I doista... I za vas manje posla? Nažalost ne. Nažalost ne. Kod nas je uvijek posla i uvijek će potrebiti biti. Htio sam reći, statistika briše iz evidencije Zavoda za zapošljavanje, briše iz evidencije ove ili one osobe koje više ne ostvaruju to pravo. Međutim, statistika ne vodi računa o onim stotinama tisuća mladih obitelji, mladih koji su možda bili na burzi rada, ali su otišli, napustili su Hrvatsku proteklih godina. Tako da sam uvijek oprezan što se tiče statističkih podataka. Nažalost, evo naše svakodnevno djelovanje, aktivnosti koje provodimo na području Zagrebačke nadbiskupije, grada Zagreba, Karlovačke, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije pokazuju, nažalost, da je potrebitih na svakom koraku. Na kraju krajeva, evo, grad Zagreb je bogat grad. Odite samo iza uljepšanih fasada, uđite u dvorišta pa ćete naći stambene jedinice koje nemaju ni struje, ni vode, niti sanitarnih čvorova.
Dobro, znači po vama otprilike broj raste, pada ili stagnira? Kako po vašem osjećaju? Dakle, ne moramo se držati strogo statistike, ali prema količini posla. Dakle, otprilike je tu nekakav isti broj, međutim, pojavljuje se jedna nova skupina siromašnih. Naime, statistike ne vode računa o osobama koje su ispod praga, odnosno iznad praga. Vodi se računa kolika su njihova primanja. I on prelazi automatski prag, nije u riziku od siromaštva, nije socijalno isključen. Međutim, nitko ne vodi računa, statistika ne vodi evidenciju koliko je on zadužen kreditno, da li on može otplatiti svoje režije, da li može platiti stanarinu i tako dalje. Tako da imamo jednu novu skupinu osoba koje prelaze pragove, nisu obuhvaćene statistikom, ali su izuzetno ugrožene i pogođene materijalnom neimaštinom, a pogotovo u situaciji kada obole ili, ne daj Bože, ostanu bez posla, tada upadaju u jedno dugotrajno siromaštvo iz kojeg se jedva ili nikako ne mogu izvući. Dobro, vidimo da je država, ajmo reći barem na normativnom planu, sukladno smjernicama naravno Europske unije, napravila sustav koji bi trebao povezivati donatore hrane, posrednike hrane i krajnje korisnike. Kako su ga donatori prihvatili i kako taj sustav funkcionira u praksi? Ako govorimo o sustavu IT platforme, taj je sustav eksperimentalno kroz pilot fazu uveden prije 2 godine i naš Caritas je bio dio toga. Mogu reći što se tiče nas da su naša iskustva izuzetno pozitivna. Dakle, jedna platforma koja povezuje moguće... To je Ministarstvo poljoprivrede. Ministarstvo poljoprivrede, tako je preko vanjskog poslužitelja dalo izraditi IT platformu koja je jedan vrlo jednostavan alat i mehanizam, a cilj je da poveže, dakle, potencijalne donatore i nas posrednike koji smo evidentirani kao posrednici u doniranju hrane. Dakle, radi se vrlo jednostavno da jedni smo i drugi unutar sustava. Donator šalje informaciju administratoru da ima određenu količinu s određenim rokom na toj i toj lokaciji. Administrator šalje najbližim posrednicima oko tog područja. Mi, ukoliko smo zainteresirani, spremni ili imamo kapacitete za to preuzimanje, potvrđujemo da smo zainteresirani, dobijemo potvrdu. U roku sat, 2 hrana je u našem skladištu, u našim prostorima za distribuciju. Što vi trebate napraviti da bi bili posrednik u doniranju hrane? Može se prijaviti bilo tko? Dakle, da bismo bili posrednik, može se prijaviti i pravna i fizička osoba. Dakle, postoje procedura jasno propisana, kao što je kod nas sve skupa to nekako normativno regulirano. Dakle, morate se prijaviti, morate dokazati određene uvjete, status, dakle, izvod iz evidencije, određene ovisi u kojoj ste evidenciji upisani. Nakon toga podnosite, dakle, uz taj zahtjev također i upis iz upisnika kod Ministarstva zdravstva koji se odnosi na objekte za poslovanje s hranom. Dokazujete svoje resurse, kapacitete, dakle, prostorne... Znači, nije baš tako jednostavno. Vi morate imati svoje kapacitete, resurse. Naravno, da biste danas, evo baš smo nedavno imali jedan, ne bih rekao seminar, ali susret i druženje sa predstavnicima iz Ministarstva poljoprivrede, gdje smo nekako razgovarali o tim nekakvim stvarima otvorenim koje nam otežavaju ili olakšavaju naše praktično djelovanje. Pazite, nitko ne vodi računa da tamo jedan volonter koji radi u podjeli, koji priprema pakete, da mora imati sanitarnu iskaznicu koja također košta, da moramo poštivati, dakle, higijenske minimume, sljedivost hrane, osigurati hladni režim. Sad uzmite od jednog donatora, negdje u Jastrebarskom, u Karlovcu, bilo gdje, vi morate imati jednu flotu vozila koja zadovoljava sanitarne standarde i propise. Sve to, ko hladnjače male ili što? Pa morate imati, dakle, ako je hrana koja je kvarljiva, ako je kvarljiva, ona mora biti u hladnom režimu. Dakle, od donatora je preuzimate u hladnom režimu, morate je prevoziti u hladnom režimu, imati prostor za hladnim režimom gdje skladištite i dijelite. Dakle, samo jedan mali segment u cijeloj toj priči. Ko to financira? Nažalost, mi imamo problema kao i većina posrednika. Nisam siguran koliko svi posrednici imaju i kapaciteta i resursa. Ono što je nama najteži problem jest upravo ta izgradnja infrastrukture. Mi imamo jedno 8-tonsko vozilo, par kedija, par kombija. Samo održavanje tih vozila tijekom godine zahtijeva izuzetna sredstva. Sad smo baš prošle godine izgradili još jednu komoru sa dvodjelnim režimom, plus i minus, da bismo mogli doista što duže manipulirati sa hranom i podijeliti je i planirati i tako dalje. Zato je trebalo osigurati negdje 140-150 tisuća kuna. Ono što je nama problem, postojeći natječaj, recimo sami FEAD, jako je puno bilo priče o tom FEAD-u. Mi smo 2 puta aplicirali sa 2 projekta, povukli oko 10 milijuna kuna i podijelili pomoći u hrani, u higijeni, u školskom priboru na nekakvih 4800 osoba na području 3 županija. Tu je, vrlo su mali iznosi predviđeni za tako nešto. Ministarstvo poljoprivrede ima u svom projektu isto tako jednu ideju da bi se napravila banka hrane u Hrvatskoj u kojoj bi završavala hrana koja je donirana ili što?
Ministarstvo poljoprivrede vjerojatno nekako zadnjih godina govori se o problemu bacanja hrane i otpada. Mislim da je jedan od primarnih ciljeva cijele ove priče upravo da se smanji količina otpada koji se baca. U tu priču dolazi i hrana koja se uništava. Prema nekim podacima u Hrvatskoj se godišnje baca negdje oko 400.000 tona hrane. I nekako čini mi se da je pogrešna percepcija često puta da su trgovački lanci oni koji najviše toga uništavaju, koji najviše toga bacaju i da su nekako nisu socijalno osjetljivi. Međutim, statistički podaci govore da najviše bačene hrane bacaju upravo domaćinstva. Riječ je o 53%. Trgovački lanci godišnje bacaju tek nešto oko 5%. Dobro. I sad se postavlja problem kako smanjiti bacanje hrane, uništavanje hranu, ali mislim da je adresat kriv. Da se usmjerilo prema nekomu ko zapravo najmanje baca, najmanje uništava. A istovremeno, mnogi trgovački lanci nas kao posrednike pomažu. Evo, mogu i moram spomenuti neke trgovačke lance koji nas godinama pomažu. Izuzetno velike vrijednosti. Jedan trgovački lanac je zadnjih 10 godina nama darovao prehrambenih proizvoda u vrijednosti od 10 miliona kuna. Znači, otprilike milijun kuna godišnje. Tako je. I što je apsurd, na svu tu vrijednost on mora plaćati PDV. Kako 2015. je donesena odluka da se donirana hrana, da se može za tu iznos te umanjiti PDV koji se ne plaća, odnosno da se može odbiti. Da, ako je, dakle, prema pravilniku iz 2015. godine, ukoliko je hrana bila u roku 90 dana do 7, odnosno 3 dana prije isteka roka i donator je u tom periodu takvu hranu darovao nama posrednicima, na tu donaciju je bio oslobođen plaćanja PDV-a. Želite reći da na hranu koja nije pred istekom roka, a koja vam neko donira... Plaća se PDV. To je jedna apsurdna situacija i mi već 10 godina apeliramo na nadležne u ministarstvima. Ako već želimo potaknuti socijalnu osjetljivost, socijalno poduzetništvo, potaknuti proizvođače, trgovačke lance da više doniraju, pa zašto ne bismo oslobodili plaćanja donacija na svu doniranu hranu? Time će se i nama olakšati. Vi ako imate doniranu hranu kojoj je rok valjanosti dan, dva, vi imate veliki problem. Naime, mi smo obvezni voditi silne evidencije. Evo tehnički, konkretno sasvim jedan primjer. Netko nas pozove, javi nam ili s njim surađujemo redovito, imam na toj i toj lokaciji određenu količinu hrane, ističe rok sutra. Naši zaposlenici, volonteri moraju s vozilom otići tu hranu, zaprimiti, dovesti je, dakle, kao što sam spominjao sve one tehničke sanitarne uvjete, dovesti je u naš prostor za skladištenje, moraju je provjeriti, jer ne mogu proslijediti hranu ukoliko je slučajno neispravna, ukoliko je pokvarena i tako dalje. Moraju sve to skupa evidentirati, unijeti u sustav, moraju pripremiti pakete za korisnike, moraju pozvati korisnike, pripremiti dokumente gdje će korisnik doći, kada dođe potpisati što je preuzeo otpremnicu i izdatnicu, za sve to potrebno vrijeme. I to sve unutar jednog dana? Tu je taj problem, dakle, doniranje hrane kratkog roka. Dobro. Sve ovo skupa morate tehnički i logistički odraditi da biste na kraju mogli nekomu nešto dati što nisu neke velike količine i što je logistički vrlo zahtjevno. Vi morate, znači, u isto vrijeme pozvati korisnike potrebne, siromašne, da dođu na tu i tu lokaciju da bi preuzeli ovo. Dakle, cijeli jedan sustav se treba mobilizirati. Ponekad imamo veće troškove, veće izdatke za cijelu tu priču nego što je sama vrijednost onoga što podijelimo. I sad bi, ako ima više, recimo, jedan sustav gdje je riječ o više poslovnica, znači, trebalo bi obilaziti 5, 10, 20, 30 poslovnica tog dana što ističe rok, što bi trebalo preuzeti i podijeliti. Dakle, logistički je nemoguće, naprosto nemoguće i zahtjevno je i financijski pitanje kolika je uopće isplativost toga. Pa dobro, jeste razgovarali o tome sa predstavnicima Ministarstva poljoprivrede ili možda ovo ranije sa predstavnicima Ministarstva financija? Pa mislim da ova hrana o kojoj sad govorimo da to nije cilj odnosno ono što bi bilo obuhvaćeno bankom hrane. Ono što je nama zanimljivo u Caritasu Zagrebačke nadbiskupije, ja još nisam vidio nigdje objavljen podatak o kojim potencijalnim količinama hrane mi govorimo kada govorimo o osnivanju banke hrane. Naime, sve su nekakve pretpostavke, nekakve hipoteze, pretpostavlja se da ima negdje nekakve hrane koju će neko donirati, a kolika je količina te hrane, kakva je kvaliteta, kakva je to hrana? Pa dobro, ali prije ulaska u taj projekt cijeli nekakve stvaranje banke hrane, Ministarstvo poljoprivrede je naručilo studiju isplativosti, je li tako? Dakle, koliko je nama poznato, Ekonomski fakultet Sveučilišta u Rijeci je bio angažiran da napravi studiju isplativosti.
Mislim da je studija završena, ona još nije javno objavljena. Nisu nam poznati detalji te studije. Ono što je nama prezentirano, jer Ministarstvo poljoprivrede je organiziralo susrete sa dvije skupine odvojeno. U jednoj skupini su bili potencijalni donatori, u drugoj su skupini bili posrednici. Prezentirana je prisutnima sažetak te studije isplativosti, međutim detalje ne znamo. I na kraju, prema toj studiji su se iskristalizirala nekakva 3 moguća modela u Republici Hrvatskoj. Predstavljena su bila 3 modela. Znači, jedna krovna organizacija, banka hrane, zatim jedan županijski model, gdje bi prilike na razini svake županije postojala nekakva banka hrane, i regionalni model, gdje se pretpostavlja, odnosno preporuča da budu u 4-5 centara regionalno koordinatori, odnosno nekakve podružnice banke hrane, tako da bi se na neki način osigurala nacionalna pokrivenost, da svi potrebiti, evo moram naglasiti jednu situaciju, sada jedno iskustvo podijeliti s našim gledateljima i s vama. Mi smo, kao što sam spomenuo, 2 godine provodili projekt u sklopu FEAD-a, gdje smo za svaki projekt otprilike po 5-6 milijuna kuna povukli. Odradili smo taj projekt. Ciljano smo se željeli maknuti iz grada Zagreba. U gradu Zagrebu postojimo mi, postoji Gradsko društvo Crvenog križa, postoje druge humanitarne organizacije koje pomažu potrebitima. Ciljano smo išli van grada Zagreba, u ruralna područja, na području Krapinsko-zagorske županije, na području Karlovačke, Zagrebačke županije, i mogu vam reći da su iskustva prestrašna. U kakvim uvjetima ljudi žive, ljudi su bili šokirani kako smo uopće došli do njih. Dakle, radilo se projekt 12 mjeseci na nekakvih 45 lokacija, je trebalo osigurati svu moguću logistiku, podršku, korisnike. Tu smo surađivali sa mrežom naših župnih Caritasa i Centrima za socijalnu skrb, da bismo došli do tih korisnika koji inače nemaju mogućnost doći do organizacija koje se bave niti one mogu doći do njih. I to je iskustvo pokazalo da je doista nešto ovako potrebno, da bi se išlo u taj nekakav regionalni model, kako bi i posrednici, a onda na kraju krajeva i sami korisnici preko posrednika imali koristi od cijele te priče i cijelog tog sustava. Pa dobro, ali postoji jedna praktična isto stvar. Dakle, vjerojatno nisu svi donatori u Zagrebu, nisu svi korisnici u Zagrebu. Dakle, bilo bi malo nelogično na jednom mjestu napraviti tu banku hrane, ili bi bili velike transportni troškovi u jednom i u drugom smjeru, ako ništa drugo. Pa ja, evo, mogu reći da sam puno upitnika imam vezano za cijelu ovu priču. Naime, mi kao registrirani posrednik koji je u registru posrednika koji se vodi pri Ministarstvu poljoprivrede, prema nekim informacijama ima ih registriranih na području cijele Republike Hrvatske negdje oko 104 do 107 prilike. Znači, nekako postoji nekakva nacionalna pokrivenost. Godišnje kroz sustav doniranja hrane bez plaćanja PDV-a od donatora primimo negdje otprilike gotovo 1/3 svega onoga što se na razini cijele države daruje. Koliko je to otprilike novca? Otprilike 10 milijuna kuna vrijednosti bez PDV-a se na razini cijele Republike Hrvatske godišnje daruje kroz sustav doniranja hrane bez plaćanja PDV-a. Uz to naši kolege iz Gradskog društva Crvenog križa grada Zagreba otprilike isto tako. Znači, samo 2 velike organizacije gotovo 60-70% sve donirane hrane preuzmu. Zašto? Zato što imamo kapacitete, zato što imamo povjerenje, zato što su sami donatori izravno u nama prepoznali organizaciju preko koje mogu svoje proizvode dati kraj. I sada se postavlja pitanje čemu onda neki posrednik između posrednika i posrednika. Dakle, razumijete gdje se pojavljuje problem? Dakle, ti trgovački lanci da otprilike čine 5% svega 5% onoga što se baca. A da domaćinstva čine puno više. 53%. Može li neko postati donator, dakle, ko nije firma i ko zapravo ne može ući u taj IT sustav, koji su puno manji restorani ili neko drugi, kako oni mogu uopće sudjelovati u toj distribuciji hrane, odnosno u cijelom tom sustavu koje je osmislilo ministarstvo? Dakle, to je dosta problematično. Evo, recimo, problem bacanja hrane na domaćinstava. Nezgodno je sada, vi ste ručali, imali ste goste, ostaje ručak, tu hranu, kako tu hranu prenijeti do krajnjeg korisnika preko donatora? Govorimo sada o zdravstvenoj sigurnosti, sljedivosti i tako dalje. Malo je nezgodno, nezahvalno. Ono što svako domaćinstvo, svaki od nas može, to je da u svom susjedstvu gdje poznaje i prepoznaje potrebite i pomogne njima izravno na takav način. Što se tiče, dakle, donator može biti svaka pravna osoba i fizička osoba.
Mi imamo iskustva i sa obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima koji nam daruju svoje proizvode ili svoje voće, preko nas dijele ih korisnicima krajnjim upotrebi. Imamo iskustva i sa restoranima. Dakle, ono što je važno, ne smije se i ne može se donirati hrana koja je bila kao nekakav catering izložena na švedskom stolu i do koje su korisnici došli u kontaktu dodir, jer može biti... Dobro, ali restorani mogu ono što im je recimo ostalo od ili nepripremljene hrane. Ono što nije bilo, dakle što je bilo u hladnoj, u vitrini, nije bilo izloženo ili što nije bilo posluženo, to se može. Mi imamo iskustva na taj način. Nerijetko puta nas nazovu bilo da je nekakav događaj organiziran, nekakav domjenak, bilo da je restoran imao nešto drugo, ostalo je, nazovu nas, da li imate potrebu i mi to preuzimamo, nosimo ili u pučku kuhinju, povežemo časne i redovnike koji imaju pučke kuhinje, da to preuzmu, usmjerimo na njih ili našim korisnicima u prihvatilištu za beskućnike, tako da postoji taj model, nije nepoznat, da pače sve što je ispravno, zdravstveno ispravno i što će dobro doći krajnjem korisniku, mi ćemo sa zahvalnošću preuzeti i podijeliti. Koje su najveće prepreke u efikasnijem funkcioniranju zapravo doniranja hrane? Pa mislim da u startu su stvari postavljene naopako. Postavljene su prioriteti naopako. Dakle, cilj pravilnika o doniranju hrane bez PDV-a i sada ovog novog pravilnika iz 2019. Dakle, ide smanjenje zaštita okoliša, smanjenje uništavanja hrane, a onda pomoć krajnjem korisniku. Ne znam da li je to dovoljan motiv samim donatorima, proizvođačima. Možda jeste, ekologija je jedna priča koja ima svoju težinu, koja je vrlo važna i potrebita. Ili smanjuju možda troškove? Međutim, mi imamo prekrasnu Slavoniju, predivnu ljepotu, prirodu, očuvano sve, međutim prazno. Koji je smisao ako nešto sačuvamo, a nema onoga ko će to koristiti, ko će imati koristi od toga? Dakle, mislim da je na prvom mjestu, kada govorimo o pravilniku o doniranju hrane, trebao biti potrebiti čovjek u potrebi. Da bi se na taj način i sami donatori bolje motivirali. Kažem, ekologija, zaštita okoliša je vrlo važna tema. Mi smo je svjesni. Potrebna je. Ali imam dojam kao da su potrebiti i njihove potrebe, njihova egzistencija životna, jedan običan nus proizvod da bi neki drugi cilj bio ostvaren i sve skupa. I vjerujem evo da i sami ovaj IT sustav koji smo spominjali, platformu, što mi vidimo kao nešto izuzetno dobro, izuzetno jednostavno, izuzetno jeftino, nemam informacije koliko je donatora u to uključeno, koliko pravnih subjekata, trgovačkih lanaca, proizvođača koristi taj sustav, ali mislim da bi nadležno ministarstvo moglo uložiti više truda u senzibiliziranje, u informiranje. Kažem, oni već jesu organizirali određene edukacije, susrete, druženja. Sa donatorima uglavnom. I sa donatorima i sa nama posrednicima. Doista su radili sa njima i sa nama. Ali mislim da taj sustav može puno učinkovitiji biti nego što trenutno jest. Treba malo poraditi i na reklamiranju, i na promicanju, i na motiviranju, a ponavljam, prioritete posložiti malo drugačije. Najvažnije je pomoći potrebitom, najvažnije je pomoći gladnom, siromašnom, a pomažući njemu onda će doći i ovaj drugi cilj, a to je smanjenje bacanja hrane, smanjenje zagađenja prirode i očuvanje okoliša. Gospodine Erceg, puno uspjeha u daljnjem radu i hvala vam na dolasku u emisiju Ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu i srdačan pozdrav našim gledateljima. Eto, čuli ste. Sve je stvar pristupa. Jedni to vide kao ekonomski i ekološki problem, a drugi vide čovjeka u potrebi. Onog slučajnog prolaznika ili susjeda koji vas treba, a kojeg stalno preskačete pogledom. Koji god bio vaš poriv, ili podizanje efikasnosti, smanjenje troškova, poreza ili otpada, ili jednostavna ljudska briga za siromašne, ne bacajte hranu. Skupo je i više nije čak ni politički korektno. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme i na istom mjestu. Doviđenja.